Studenti sveučilišta u Puli organizirali su drugi po redu humanitarni studentski bal uz potporu sveučilišta, koje je tih dana potpisalo i sporazum o suradnji sa Hrvatskom zajednicom inovatora. Sveučilište Jurija Dobrile u Puli u svibnju je potpisalo sporazum o suradnji s Hrvatskom zajednicom inovatora. Ideja je dakle da ako se vidi prilika da se pomogne u tome, a na kraju naravno i ako treba zaštita intelektualnog vlasništva i mogućnost da ta inovacija ne bude samo inovacija nego i da krene. Smatramo da time možemo unaprijediti naš nastavni proces i naravno da studente možemo zainteresirati sa time. Ne samo zato da bi zainteresirali pa došli kod nas i povećali broj studenata, nego jednostavno u današnje vrijeme vi morate od mladih ljudi tražiti da oni moraju maltene svake godine inovativni biti u nečemu u današnjem svijetu i želimo im tako pružiti jedan sustav u kome će moći sve svoje potencijale upotrijebiti. Nešto više o razvijanju novog projekta na Fakultetu informatike pri Sveučilištu Jurija Dobrile u Puli rekao nam je docent Goran Oreški. Znači, na Sveučilištu i Fakultetu informatike razvijamo projekt autonomnih vozila. Znači, ideja je da razvijemo mini bus, odnosno bus koji će prevoziti studente između dva kampusa. Financiranje smo dobili iz Amerike od Googlea i aktivno radimo na razvoju vozila koji bi uz mali nadzor ili bez pomoći čovjeka prevozio studente s jedne lokacije na drugu. Generalno vozilo bi trebalo funkcionirati na umjetnoj inteligenciji, odnosno na računalnom vidu, da obrađuje informacije koje dobiva iz okoline i samo donosi odluku. Današnje potpisivanje sporazuma o suradnji je jedan samo mali formalni dio suradnje koja već traje dugi niz godina Sveučilišta Juraj Dobrila u Puli i Hrvatske zajednice inovatora, gdje su se oni zajedno preko društva inovatora Pula predstavili na nekim već međunarodnim sajmovima i ostvarili odlične rezultate. U nizu aktivnosti koje se provode pri Sveučilištu Jurija Dobrile u Puli održao se i humanitarni studentski bal u organizaciji studentskog zbora sveučilišta. Evo, ovaj drugi humanitarni studentski bal predstavlja već završetak Student Weeka i ovaj događaj manifestacije postaje tradicija na našem sveučilištu. Stvarno smo oduševljeni da je došlo toliko ljudi, očekujemo 500-tinjak studenata i stvarno ovo predstavlja najveći događaj na cijelom sveučilištu u organizaciji studenata uz podršku sveučilišta i studentskog centra. Student Week se održao od 21. do 28. travnja na Sveučilištu Jurija Dobrile u Puli, a samo neki od humanitarnih događaja u sklopu manifestacije bili su stand-up show, movie night, pub kvizovi, darivanje krvi, sportski turniri i drugo. Najveću ulogu u cijelom događaju imali su upravo studenti i udruge koje su sudjelovale u organizaciji. Sve prikupljene donacije otišle su na adrese 7 udruga, a donacije realizirane na studentskom balu prikupile su se za klub žena GEA, udrugu Snupi i Down sindrom Centar Pula. Jako smo zadovoljni odazivom, jako smo zadovoljni skupljenim donacijama, nadamo se da ćemo ga ponoviti iduće godine. Veselimo se, drago nam je što su se studenti uključili, što su donirali, što su se podružili, naravno jer je i zabava glavni dio studentskog života. Plan je da se bal nastavi održavati i na dolazećih godina kako bi studenti mogli nastaviti s humanitarnim radom i održati novu tradiciju studentskog zbora Sveučilišta Jurija Dobrile u Puli.